aby živjeli za ono za što smo stvoreni, trebamo se vratiti na stvaranje. Kako bi krenili iznova, potrebno se vratiti na početak. Kako bi krenuli iznova, kako bi se ponovo progledali, kako bi živjeli za ono za što smo stvoreni, kako bi obnovili odnos sa sobom samim, sa bližnjim, sa suprugom, sa mužom, sa djecom, s gospodinom, trebamo se vratiti na stvaranje. Jer toliko često smo se pitali, možda se sad pitamo, pa Bože moj, ko će to? Pa to je nemoguće. Kako ovako imam ove negativne misli prema sebi, prema bližnjima? Kako se ovako ponašam, mislim? Kako imam ovako loš odnos prema sebi, prema drugima? Pa to je jako teško, ili nemoguće promijeniti. A osjećam da zato nisam stvoren da tako živim. Onda Bog kaže da mu ništa nije nemoguće. Isus kaže na drugom mjestu, bez mene učiniti ne možete ništa. Što znači da s njim možemo učiniti sve i da Bogu ništa nije nemoguće. I upravo o tome nam govori današnje evanđelje o ovome sljepcu, od rođenja. Nećemo ulaziti u kateheze, u teologiziranje nekakvo što točno, koja riječ znači itd. Već što je ovo u nekakvom promišljanju Bog po pitanju toga meni progovorio, pa onda da ja vama isto s vama podijelim. Dakle, on je slijep. I šta Bog čini, Isus? Uzima zemlju, pljuca u zemlju i u toj mješavini stvara taj kal, stavlja mu na oči. On se pere i gleda. Teologija naravno vraća tu zemlju i tu pljuvačku ponovno na stvaranje. Jer je Bog, kad je stvarao čovjeka, pljunuo i u zemlju od njega napravio čovjeka. A ta pljuvačka, to je dakle Božja bit. Što to konkretno za mene znači? Dakle, u mom začeću su sudjelovali moji roditelji. Od roditelja sam naslijedio psihofizičku dimenziju. Dakle, psihu i tijelo. Ali ono što izravno na stvaranju dobivamo je duša od Boga. I zato Bog danas, u ovom evanđelju koje smo slušali, kad slijepcu pomoću zemlje i pljuvačke otvara oči, poručuje da bi krenio iz početka, da bi ti se oči otvorile za ono za što si stvoren, trebaš se vratiti na stvaranje. Na stvaranje se vrati. Ista je situacija i na drugom mjestu u evanđelju kad Isusu dolazi jedan pismoznanac i pita ga koja je najveća zapovjed od ovih. I šta Isus čini? On sve vraća na stvaranje. Na prvu se može činiti kao da Isus govori o nekim zapovjedima. Kad kaže najveća zapovjed je ljubi Boga i bližnjega kao sebe same. A šta je Isus napravio? On je i tu vratio na stvaranje i kaže, ako živiš za ono za što si stvoren, ako ljubiš, ti vršiš sav zakon. Da bi progledao čovječe i da bi spasio svoju dušu, da bi spasio sebe, trebaš se vratiti na početak. Da bi izgradio ponovno odnos sa sobom, s bližnjim, da bi izgladio odnose, popravio odnose, treba se vratiti na stvaranje. A što se dogodilo u stvaranju? Stvoreni smo na Božju sliku. Dakle, stvoren sam na sliku Božju. Šta to znači? To znači da ako otkrijem ko je Bog u sebi, onaj na čiju sam sliku stvoren, da znam kako trebam živjeti za što sam stvoren. A ko je Bog u sebi? Bog je u sebi i komunikacija lijepa, i zajedništvo, i dobrota, i ljubav, i milosrđe, i blagost, i istina, i ljepota. To je Bog. Što to meni govori? To znači da Bog koji je izvarno stvorio moju dušu, me zato stvorio. Da volim, da ljubim, da držim u dobru, u istini, ljepoti, milosrđu,
blagosti. Dakle, Bog je stvorio to u meni. Zato Blaise Pascal, veliki znanstvenik u povijesti, pozivajući se na svetog Augustina, je rekao: Bog je u čovjeku stvorio jednu prazninu, to jest dušu, koju samo on može ispuniti, poznat po Isusu Kristu. Dakle, Bog je to stvorio. I ako ja živim suprotnosti od ovoga za što sam stvoren, ja sam nezadovoljan, isfrustriran, prazan. A onda vidimo u evanđelju slijepac, dolazi mu roditelji i kaže: on je slijep od rođenja. Dakle, pitanje je su li oni utjecali na to. Jer često smo mi izranjeni iz odnosa, od naših roditelja koji su nas ili razmazili ili učinili da se preziremo. Ili da jednostavno da niko ništa ne može reći. Ne znamo voliti sebe. Imamo krivu sliku od sebi. Ili učitelji, ili prijatelji, ili braća i sestre. Ko je nas povrijedio? Ko nam je to ubio u nama da mislimo da smo postali slijepi? Da je bolje da ne oprostim. Da je bolje da budem loš nego da budem dobar. Jer ako sam dobar, ako ljubim, ako živim za ono za što sam stvoren, ja sam u opasnosti da me opet neko ne povrijedi kao što me povrijedio. Ako oprostim, pa ko će to? Pa ćemo opet činiti luđakon. Ako činim dobro, ako ljubim, ako služim, vidi oko mene svi sebični, svi gledaju sebe. I onda i ti počneš biti loš, onda i ti počneš biti sebičan, onda nastaviš u tome, onda ustraješ u tome. I onda vidiš da si nesretan, a da čak i ne znaš zašto. Već si to potisnuo, slijep. I tako živimo i tako ustrajemo, godinu po godinu život prođe, živiš za ono za što nisi stvoren i šta se događa? Jer duša pati, ne živi za ono za što je stvorena, slijepa da se mijenja, odražava se na psihofizičkoj dimenziji, počinjemo biti bolesni, počinjemo biti u nervozi, u strahovima, nemamo povjerenja u sebe, u druge, to je anksioznost, nemamo povjerenja u Boga, nemamo vjere u sebe, mislimo da smo bezvrijedni, da ne vrijedimo, da smo niko i ništa. Da nismo sposobni, da nismo talentirani. A to je laž. To je laž. Zašto je dobro vratiti se? Zašto je dobro krenuti iz početka? Zašto se dobro vratiti na stvaranje? Zato što se ispod ovoga kaosa, koji sam ja, ispod ovoga lažnog ja, koji sam ja izgradio i kako živim sada, jer ne živim u nekoj dimenziji ili u više njih. Ne živim za ono za što sam stvoren. Jer se bojim da ne budem povrijeđen. Jer sam u strahu. Jer je ovako bolje. Jer sam tako naučio. Ja patim. Da ne znam gdje sam. A stvoren i za dobro. Stvoren i za ljubav. Stvoren i za velike stvari. I onda se vratit na stvaranje. I šta mi stvaranje govori? Stvaranje mi govori da me Bog stvorio. Onda se možeš pitati, ok, ali mene niko nije pitao jer ja želim živjeti. Pa kako te mogao pitati ako nisi stvoren? Trebao si prvo biti stvoren da bi te pitao neko ili želi živjeti. Znači, neko te stvorio jer je to dobro. Jer je Bog unutar sebe dobar, jer je ljubav, jer je darivanje, jer je stvaranje. Dakle, neko te želio. Ti si bio u utrobi svoje majke, majka nije ni znala za tebe neko vrijeme. Od jabu, trudna sam. Nisu da znali roditelji. Dakle, nisu to u tom trenutku ni željeli, možda su bili otvoreni životu, ali Bog je znao da si tu, da si stvoren. Dakle, prvi je onaj kome želio je Bog. Voli. I kaže mi Bog: vrijedan sam, dobar sam, lijep sam. Pogledaj kako sam prekrasan, pogledaj kako ste prekrasni, kako ste dobri, kako ste lijepi, kako ste stvoreni za ljubav. Koji čovjek nije stvoren za ljubav, za dobro, za istinu, za ljepotu, za milosrđe, za praštanje, za služenje, za darivanje. Svaki čovjek je za to stvoren. Ali smo oslijepili zbog međuljudskih odnosa, zbog rana, zbog kaosa. I ispod ovog našeg kaosa, ispod ovog lažnog ja, krije se jedan stvarni ja. Ispod tvoga lažnog ja krije se jedan pravi ja, stvarni ja, koji vapi: progledaj, počmi, vrati se na stvaranje, sjeti se tko si i počmi živiti za ono za što si stvoren. Na sliku Božju.
Zanimljivo da u današnjem evanđelju tri puta slijepca pitaju, pa kako si progledao? Kako si progledao? I tri puta on njima objašnjava. Uzeo je zemlju, pljunuo i progledah. I onda zadnji put kaže, pa sam vam rekao, pa šta ću vam više govoriti kako sam progledao kad ne vjerujete mi. E to je opasnost naša. Dakle, Bog nam tri puta danas govori, ako hoćeš progledat, ako hoćeš krenuti iznova, a osjećaš da ne živiš za ono za što si stvoren, vrati se na početak, kreni iz početka, kreni iz stvaranja, sjeti se tko si, dijete Božije, vrijedim, dobar, lijep, istinit, stvoren za dobro, za ljubav, za milosrđe, blagost, dobrotu i tako dalje. Imam sposobnosti, imam talente, vratit povjerenje u sebe, uvjeravat se u to. I onda preko toga, kad zavolimo sebe, jer nemoguće je voliti Boga ako ne volimo sebe. Kako ću voliti Boga ako mrzim sebe? Kako ću voliti drugoga ako mrzim sebe? Ako sam slijep, mogu isforsirano, volim i tako dalje. A da bi istinski zavolio Boga, moram se vratiti na stvaranje, vidjeti koliko sam ja veličanstven u Božjim očima, kako me stvorio i za što me stvorio. I onda kad vidim što sam, ko je to stvarno ja ispod mene, pa je dobro, Bože, volim te. Onda iz toga, kad vidiš da si stvoren za dobro, za ljubav, onda počneš ljubiti drugoga. Iz ljubavi prema sebi i prema Bogu. Jer znaš da je to istina, znaš da je dobro. I riskiraš, iako te strah da ćeš možda biti povrijeđen, da će te drugi izruga, da će te ostati. Pa Isusa su, ali je živio za ono za što je stvoren i pokazao nam put. Pa treba i umrijeti ako treba, za što? Za istinu, ali imaš savjest. Živiš moralno, živiš u ljubavi, dobru, istini, blagosti, milosrđi i tako dalje, ne nabravim 10. put. I onda si sretan. A da bi se to ostvarilo, imamo tri koraka. I s time završavamo. Teologija govori o tri stupnja vjere. Prvi stupanj vjere je da vjerujem u Boga, da Bog postoji uopće, njegovu opstojnost. To je opredjeljenje. Znači, ja vjerujem Bog postoji. Drugi stupanj vjere je ja vjerujem Bogu. Ja vjerujem da ono što je on rekao, što je on objavio, što je on obećao, da je to istina. Tu nam je slika i pismoznanci iz Evanđelja, neki dan koji smo slušali, gdje on dolazi vjerujući u Boga Isusu. Isus mu govori, najveća je zapovjed ljubit Boga, bližnjeg i sebe, to jest vratit se na stvaranje i bit ćeš ispunjen. I on na to njemu odgovara, ponavlja što Isus rekao, Isus mu kaže, da, dobro si rekao, pametno si prozborio. Dakle, on je u drugom stupnju vjere. Ono što je Isus rekao, vjeruje da je istina. Ali šta mu je Isus na kraju rekao? Dobro si rekao, nisi daleko od kraljevstva Božjega. Dakle, treći korak vjere. Koji je treći korak vjere? Treći korak vjere je, ne ja vjerujem u Boga. Ne ja vjerujem, došli smo sad ovdje i super, slušamo nešto, vjerujem da je to Bog objavio. Već život svoj predat Bogu. Vrati se na ono za što sam stvoren živi tako. Predat se Bogu. Zakoračit na put. Jer šta je vjera? Naš čitav život je satkan od vjerovanja. Mi se probudimo ujutro i pojedemo nešto za doručak. Vjerujemo da to nije otrovno. Mi skočimo u more jer vjerujemo da ćemo plivat. Uvjereni smo u to. Pa ko će lud skočiti u more da ne vjeruje da neće plivat? Mi zakoračamo nogo naprijed, uđemo u auto, upalimo ga zato što vjerujemo da ćemo doći do cilja. Slušamo neke informacije, mi vjerujemo. Pošaljemo djecu u školu, mi vjerujemo da su te informacije istinite. Dakle, mi vjerujemo. E sad, treći taj korak. Dakle, Bože, vjerujem da ovo što si ti objavi istina. Jer vjera je uvjerenje. I uvjeren sam da ovo što si ti objavio danas, da je to stvarno istina, da je to dobro, da se trebam vratiti na stvarne, vjerujem ko si ti. Predajem ti se, Gospodine, riskiram. Bacam se u more. Zakoračam na tvoj put. Ja vjerujem da je to istina. I imam povjerenje, Gospodine, u tebe. Imam sad povjerenje u sebe jer vidim ko sam. Idem hrabro naprijed. Idem hrabro naprijed, Bože. Nije me više strah. I kako započeti taj korak? Sveta Terezija Avilska to zove molitva u oblacima. Kad samo zastanemo i je zamišljam, Bože, ti si prisutan. Bože, ti si tu. Bog je ovdje, Bog je živ. Bog je živ, Bog je ovdje.
Onda kad posvješćuješ da je Bog prisutan u oblacima, si s njim si, on je u tebi, oko tebe. Bog je tu. Onda ulaziš dalje u molitvu. Molitva srca. Onda ponavljaš, Bog je dobar. Učini me dobrim. Bog je ljubav. Dakle, vraćam se na stvaranje. Bože, ti si ima činio. Hvala ti, Gospodine, što sam tako stvoren, što su djela, svako čudo sam stvoren, što su djela tvoja tako predivna. Hvala ti, Bože, što si ljubav, daj da ljubim. Hvala ti, Gospodine, što si milost, daj da budem milosrdan. Da se pokrenem u svoj životu. Hvala ti, Bože, što stvaraš, daj da ne budem lijen, nego da i ja stvaram, da se pokrenem, da molim, da radim, da služim, da živim za ono za što sam stvoren. I malo pomalo. Evo, dragi prijatelji, da bi živjeli za ono za što smo stvoreni, trebamo se vratiti na početak. Trebamo se vratiti na stvaranje i vidjeti ko smo mi uistinu. Čudesni. Sad kad izađemo iz ove crkve, ili malo prije nego što završim misao, ostat kratko, ili večeras, nasam, u krevetu, u hodu, u autu, zahvali Bogu, hvala ti Bože, si dobar, što sam ja dobar, stvoren sam za to, ispod mene čuči taj neko, pravo ja, koji je stvoren za dobro, za ljubav, daj da služim, daj da sad, da danas barem živim za ono što sam stvoren, da do kraja dana, do kraja večeri živim za ono što sam stvoren, da sutra ujutro kad se probudim mogu osmijeh nekome dati. Pita kako si, služi. Pokrenut se u životu, oprostit. Jer niko se nikad nije loše osjećao ako je napravio dobro, ako je ljubio, ako je volio, ako je oprostio, ako je služio, ako se darivao, gdje je bilo zajedništvo. Niko se loše nije osjećao jer su živjeli za ono zašto su stvoreni. Vratimo povjerenje sebi. Vratimo povjerenje u Boga. Vratimo se na početak. Vratimo se na stvaranje. Sjetimo se tko smo. Sjetimo se tko smo. I počnemo živjeti za ono zašto smo stvoreni. I progledat ćemo. I počet ćemo živjeti život kakav bi trebali. Na slavu Božju.